Pozdrav svima, dobrodošli u ženski svijet, ja sam Ana. A sada ću vam pokazati kako da napravite peeling protiv celulita. U posudu stavite 2 velike žlice mljevene kave i 1 veliku žlicu maslinovog ulja. To sve lijepo promiješajte. I ovako vam sad izgleda dobiveni peeling. Ako vam je to premalo, možete si vi napraviti više, samo radite uvijek iste omjere. Znači uvijek je jedna žlica više od ovoga kave, od maslinovog ulja. I sada tim dobivenim peelingom masirajte celulitna područja, onako energično i snažno. Značite da dobro masirate ako vas to područje počne boliti. Najbolje bi bilo da peeling nanosite na tijelo, na celulitna područja 3 puta tjedno, ujutro i na večer, i da to radite prilikom tuširanja par minuta i onda ga još malo stavite na koži i onda isperete. Nadam se da sam vam malo pomogla, gledajte me i drugi puta. Pozdrav!